Ovih nas je dana zatekla najava Uprave Glasa Slavonije, organizatora sajma antikviteta, da iz ekonomskih razloga odustaju od održavanja te vrijedne priredbe koja svake prve subote u mjesecu više od 12 godina na glavnom trgu u Tvrđi okupljala brojne posjetitelje iz Osijeka, regije, ali i okolnih država, te postala jedan od prepoznatljivih turističkih obilježja našega grada. Ovaj projekat je za nas neisplativ. Mi smo cijelo vrijeme radili svjesno toga, znači da on nije profitabilan, međutim godinama se to kumuliralo, neki su troškovi rasli zahtjevi, izlagača su bili sve veći, direktni troškovi su veći od prihoda koje smo stvarili po osnovi priredbe. Procijenili smo da mi to sada u narednom razdoblju više ne možemo nositi. Priopćenje kojim je Glas Slavonije pobliže pojasnio razloge odustanka od organizacije sajma antikviteta podiglo je uzbunu prvo u medijima i među građanima, a odmah su i oporbeni vijećnici pozvali gradsku vlast da očuva vrijednu tradiciju. Apeliramo na gradsku upravu i gradonačelnika gospodina Ivana Vrkića da se iznađu određena financijska sredstva da se ove hvale vrijedna manifestacija i dalje nastavi, jer nema Osjećana koji nije do sada u ovih od 2005. pa do sada posjetio sajam antikviteta. Zaista takva jedna manifestacija ne zaslužuje, bez obzira da li ti razlozi bili opravdani ili neopravdani od strane Glasa Slavonije. Smatramo da ona i dalje treba se održavati i upravo iz tog razloga mi vijećnici stranke Desno i nezavisne liste Danijele Lovoković. Pozivam da svi zajedno se ustanemo i ne dozvolimo da se ova manifestacija sajma antikviteta ugasi. Ne želimo da se dogodi ono što se dogodilo Zemlji bez granica. Želimo da i dalje ostaje kao što je ostao i Pannonian Challenge, jer grad Osijek je poznat po tako nekim unikatnim i neobičnim manifestacijama koje nas obilježavaju kao grad koji je zaslužio da uđe na turističku kartu Hrvatske i zbog toga nam je ovdje ključna i turistička zajednica grada Osijeka. I evo, mi ćemo kao vijećnici u gradskom vijeću grada Osijeka dati sve od sebe da se ova manifestacija nastavi. Nije trebalo, jer odgovorni u gradu već su bili odlučili. Naravno da ćemo i dalje, dakle i prve subote u veljači i svih narednih prvih subota imati sajam antikviteta u ovoj našoj predivnoj Tvrđi u kojoj se u ovom trenutku nalazimo. Ono što je novo da grad Osijek preuzima organizaciju sajma antikviteta u suradnji sa turističkom zajednicom grada Osijeka. Moram reći da nas ovo posebno veseli, budući da već sada pripremamo i nove sadržaje koji će obogatiti ponudu sajma antikviteta u Tvrđi. Imat ćemo daleko više štandova i ono što je možda izlagačima zanimljivo, dakle i važno, je to da je cijena dosadašnja zakupa štanda bila 100 kuna, a u budući će ona biti upola manje, dakle 50 kuna. Još uvijek u ovom trenutku razrađujemo model koje ćemo tvrtke iz gradskog sustava uključiti u, da tako kažem, samu pripremu i realizaciju u onom tehničkom dijelu sajma antikviteta. Ali sajam antikviteta ostaje i dalje će se održavati ovdje u Tvrđi i dalje ćemo svi mi u njemu uživati svake prve subote u mjesecu. To je sve lijepo. A koliko će ta manifestacija stajati grad Osijek? Naime, Glas Slavonije od nje odustao upravo zbog ekonomske neisplativosti. Pa ja bih rekla ovako, nije novac sve ono što daje vrijednost nečemu, odnosno da tako kažem financijska isplativost. Vrijednost koju sajam antikviteta ima za sve nas koji živimo u ovom gradu je nemjerljiva, da tako kažem, onom profitnom dijelu. O turističkom značaju ove manifestacije nepotrebno je i govoriti. Sreća, zadovoljstvo svih nas koji se sajmu radujemo i par dana prije kad se već dogovaramo za kavice, za posjet, s kim ćemo doći, gdje ćemo se naći. Dakle, to je ono što je najveća vrijednost sajma antikviteta. Je, ali opet se to mora platiti. Jeste radili neke proračune koliko će to grad stajati?
taj dio nije nešto što će, da tako kažem, biti neizdrživ teret gradu Osijeku i našem sustavu. Razgovaramo sa tvrtkama u gradskom sustavu, prije svega sa tvrtkom, dakle sa Osječkim sajmom, sa športskim objektima, sa tržnicom. E sada, u kojem omjeru i u kojem konkretno dijelu će koje od ovih trgovačkih društava sudjelovati? Evo, dajte nam par dana samo da se poslužimo. I prošle godine smo imali neke pokrovitelje, uz stalne, znači pokrovitelje turističke zajednice grada Osijeka i grad Osijek, ali to nije bilo dostatno da to pokrije kompletno tu manifestaciju, da možemo reći da mi imamo neko zadovoljstvo da to radimo. Znači, mi smo bili redovito na gubitku. Bilo je preko 100, 120, čak i 130 i više je bilo, znači klupa, vi ste morali to organizirati. Vi ste morali to dovesti ovdje, posložiti, usuglasiti sa svim izlagačima. Mi smo imali nešto vlastiti štandova, znači koji su već dobrim dijelom i dotrajali, koje treba obnoviti. Imali smo i što smo posuđivali, znači od drugih tvrtki. Bilo je i drugih kombinacija, nekad i nismo imali dovoljno štandova, znači to je bio isto problem, ali vi trebate organizirati, trebate dovesti veće prije, petak, jer izlagači su dolazili puno ranije tu, dok su oni poslagivali, dogovarali ko će što, gdje, kako. Mi smo imali, dan prije smo mi to morali već napraviti raspored, imali smo čuvarsku službu koja je to čuvala, znači bilo je više ljudi koji su to čuvali i ljeti i zimi. Znamo da je noćni život tu tvrđi da je on vrlo intenzivan i da je bio tu i klupa pokidanih. U samom tom transportu su se kidale klupe, što je opet bilo dodatnih troškova. Sam prijevoz, odvoz, i ne treba smetnuti suma da je to bilo, znači, petak i subota. Znači, praktično naši su ljudi bili zauzeti petak, subotu i u ponedjeljak su još završavali se te stvari. Nama su ljudi iz zatvora koji su bili, imali smo ugovor sa zatvorom koji je bio najjeftiniji, najpovoljniji, su donosili, odnosili klupe, pa su naši ljudi iz firme, pa smo preko studentskog. Tu imate puno tih troškova koje ono, su oni varirali. Pa i bilo je administrativni troškova, znači morate to prijaviti policiji, sve što ide u stadiju organizirati. Imali smo tu jedno vrijeme čak i problema sa tim autima koji su izlagači htjeli postaviti tu gdje jesu. I njima je to sigurno puno posla za malo novaca. Možda su zato i odustali. Ali dobro, kažem, još bolje što će to preuzeti gradske uprave. Oni su jači sigurno i manje će novaca uložiti u to, jer su oni već organizirani. Gledaju i čišćenja snijega, dostave klupe, to je tržnica, to je grad, turistička zajednica, glede plaćanja. Evo, već su nam obećali da cijena stola više neće biti 100 kuna, nego 50 kuna, kako smo mi tražili, jer momentalno grad se prepolovio, ljudi nemaju interesa, mi tu dolazimo ne da bi nešto prodali, daj Bože, ali slaba je prodaja, uglavnom mijenjamo između sebe, gledamo da nešto još i kupimo. I onda kad nabijete trošak klupe, to je nama puno novaca i zato su neki izlagači prestali dolaziti. Pošto mjesec ima 30 dana, 4 tjedna, 4 vikenda, znači da jedan vikend bude sajam antikviteta, drugi vikend da bude sajam zdrave hrane, treći vikend neka bude recimo sajam turizma ili suvenira, i nadamo se da će grad razvijati to i dalje, ali evo, za početak smo dogovorili suradnju da to bude sad ovako mjesec ili dva kako je bilo, da se to ne bi razvodnilo, jer ipak su ljudi sad čuli da neće biti sajma, pa da i sad vratimo ponovo na sajam, a onda ćemo se mi između sebe dogovoriti. Dapače, mi ćemo doći na druge sajmove, jer se stvara nepotrebna gužva u tom jednom danu, ljudi, kolekcionari nemaju gdje parkirati, ne žele se gurati tu među tim ljudima, jer kupovina antikviteta zahtjeva mir, tišinu, znate, nekako to ne priliči, ima sadržaja koji stvarno ne priliči ovom sajmu. Grad Osijek, kako je bio pokrovitelj toga svega, on je, znači, imao svoj udio u toj cijeloj priči. Očekivali smo da će ipak se iznaći nekog više interesa. Vjerojatno je takva situacija, ova kriza koja je bila učinila svoje, i mi smo taj dio pretrpili, imamo svojih vlastitih problema koje rješavamo. Turistička zajednica, isto smo očekivali, znači da će više sudjelovati, a ovo što ste sami rekli, izostao je taj dio što se tiče gospodarskih subjekata. Taj sajam je došao do nekog razvoja kada je trebalo dalje razviti i razvijati. Ono što moram reći da smo mi imali neki plan, neki program, gdje smo planirali da svake subote bude ovdje neko događanje, jasno,
ne da budu antikvari ti koji će biti svake subote, nego svake subote da bude neka druga tema. Zdrava hrana je nešto slično? Pa ne bi sad, evo, to je isto dio projekta. Mi smo jednoj gradskoj upravi to predložili, međutim oni su to vrlo lagano odbili, rekli su ako to profitabilno da mi to radimo, ako nije da to ne radimo. Tako mi smo jednostavno procijenili ove godine smo bili ili dodatno još uložiti i ući u neki daljnji razvoj ili moramo reći evo ljudi mi to više ne možemo. Mi smo dalje spremni, znači ukoliko će nas poduprijeti grad, turistička zajednica, neki gospodarski subjekti, mi smo dalje to spremni organizirati. Ukoliko se ima povjerenje u nas, ukoliko, ja sam na gospodarskim osnovama, ukoliko nema, mi smo spremni također kao medijska kuća koja je društveno odgovorna prema ovom gradu, prema ovoj županiji, prema cijeloj Slavoniji. Mi smo spremni, znači, podržati sve projekte kao što podržavamo u gradu sve ostale projekte koji su vezani za kulturu, sajmovanje i sve ostalo što ovaj grad čini gradom. To na neki način je naš core biznis, tako da ja smatram da mi imamo sve potrebne preduvjete da mi uspješno nastavimo organizaciju sajma antikviteta. Sad u kojem obliku i da li će se to u konačnici desiti, ostaje još da se vidi, da se razgovara o tome. To je u skladu sa našim kratkoročnim ciljevima koji su postavljeni za 2018. godinu, a to je povećanje broja sajamskih priredbi uz ove manifestacije, inače tradicionalne koje mi organiziramo, povećanje broja sajamskih priredbi, izlazak u grad i jednostavno povećanje vidljivosti te da Osječki sajam bude na neki način alat. Ja i smatram i mi smatramo da smo mi alat koji će pomoći i koji treba sudjelovati u razvoju, u pomaganju malog poduzetništva. Opstanak i budućnost sajma antikviteta zanimala je neke od dugogodišnjih izlagača koji su na Trgu Vatroslava Lisinskog od predstavnika grada i turističke zajednice dobili jamstva da se sajam nastavlja održavati bez prekida. Sadržaj ovog navika je jedan brend već koji ovaj sajam ima kao turistička manifestacija, motiv i razlog dolazaka brojnih posjetitelja i naših sugrađana, ali i posjetitelja svake te prve subote u mjesecu. U konačnici brojke same govore, to je sajam koji ne naplaćuje ulaznice, ali vidi se, dakle, naročito u nekim ljepšim mjesecima, da je to veliki broj ljudi. Nadalje, on obogaćuje tvrđu sam po sebi. Ovdje dođu pogotovo vikendima i određene turističke grupe u razgled Osijeka i lijepo je vidjeti. Turizam zapravo voli gužvu. No, s obzirom na to da je turistička zajednica ima neke svoje budžete i gradu Osijeku, dakle, raste broj i novih događanja i naprosto smo, evo, u razmišljanju da to možemo koliko možemo. Mi smo sa 80.000 kuna podupiratelji bili, evo, niz godina. Za neke druge okvire o tome treba opet donijeti upravljačka tijela turističke zajednice odluke, ali mi u svakom slučaju smatramo da u dosadašnjoj organizaciji ili u nekoj drugoj treba ovu priču nastaviti, prvenstveno zbog interesa posjetitelja i naših sugrađana, ali i malog gospodarstva, obrtnika, poduzetnika, obiteljskih gospodarstava, umjetničkih zanata i svih onih koji su našli svoje mjesto na ovom lijepom sajmu. I uvjeren sam, dakle, da s obzirom na to da se u našem gradu događaju dobre turističke promjene, da nam raste broj posjetitelja, da nam raste i poduzetnička aktivnost u smislu povećanog broja smještaja, ugostiteljskih objekata i na neki način drugih djelatnosti koje su vezane za turizam, smatram da će i to ići ipak u jednom smjeru napretka. Onaj ko to radi ili radi profitabilno ili radi baš javno. I tu je zapravo, Marijan je dobro rekao, znači medijska kuća Glas Slavonije, to njima nije ono što bi rekao core business. I zaista hvala na svemu što su činili sve ove godine. Smatram osobno da možda veći interes tu treba naći ipak djelatnost koja je to registracija, koja je zato osnovana i povezati se sa onima koji tu zapravo imaju svoj najveći interes
možda i kroz gastronomiju i kroz ugostiteljstvo, jer polako je ovaj sajam, unatoč tome što imali smo prilike i čuti neke izlagači smatraju da ne treba tu gastronomiju stavljati i tako dalje, ali mislim da jedan veliki broj posjetitelja dođe upravo radi druženja, a znate, svi sajmovi u ovoj zemlji i van nje su ujedno i mjesto gdje se i popije i pojede i provede određeno ugodno vrijeme. Dakle, to svakako treba i dalje podupirati, da to bude jedan sajam koji je stručni i koji ima svoj prepoznatljivi imidž, ali da on se širi, a to upravo u pravcu gdje smo mi najjači, a to je gastronomija. Promocija znači gastronomije, promocija nekih aktivnosti, promocija nekih proizvoda ovdje, što bi trebali se znači prezentirati na ovom trgu pred toliko ljudi, tu znamo da je par tisuća ljudi da se bilo te subote, da je bilo i ljudi izvana, a prije svega su to bili građani Osijeka, to treba reći, da su oni baš bili i uživali u tome. I bilo bi vjerojatno njima zanimljivo da postoji neka prezentacija. Nažalost, naše tržište je tako kako je, još uvijek nije dovoljno aktivno, dovoljno jako da može imati toliko snažnu potrebu da se prezentira ovdje i da to na taj način to uplemenimo jedno i drugo. Inače je dakle u planu, ne znam koliko ste pratili, nekoliko značajnih investicija upravo u infrastrukturu tvrđa, kako bi ona bila još pogodnija za organiziranje različitih manifestacija, posebno gledajući i ovaj trg Lisinskog, Vatroslava Lisinskog i projekt Stare pekare, koji bi zasigurno obogatio tvrđu kao još jedan dodatni prostor gdje bi se mogle raditi ovakve ili neke slične priredbe. Pa to je 100 metara odavde. S druge strane, ovaj trg je bio poprište i nekih drugih događanja koje imaju turistički karakter. Jedno od njih su i ona smotre vina. 3 godine za redom je bio i advent, bez obzira što je kasnije preseljen u Gornji grad. Tako da je tvrđa pogodna za to. Određeni stručnjaci iz sfere turizma nam i sugeriraju da upravo zapravo ovaj prostor i bude u turističkoj namjeni pun zapravo nekakvih suvenirnica, restorana, barova, trgovina sa umjetničkim i sličnim obrtima i zanatima, i da zapravo stambeni prostor jednoga dana odavde se izmakne i da se tvrđa u potpunosti prepusti turističkim sadržajima. Hoće li to biti ili ne, vrijeme će pokazati, naravno i mogućnosti za infrastrukturu i za sve, ali zasigurno smatram da je sajam antikviteta, pa zapravo kolege iz Glasa Slavonije su i krenuli to ovdje zato što to nekako povezuje za tu starinu. Turistička zajednica ima i fijaker iz tog nekakvog vremena baroka, odnosno kasnijeg ovoga secesijskog razdoblja. Imamo pandure koji su šetali tim sajmom, sve to na neki način bilo usklađeno. No, evo, moramo očito, dakle, svi mi koji smo u ovom poslu, prihvaćati nova vremena i izazove i potrebe koje ona nosi, kako bi, dakle, osmišljavali i razvijali priredbe, kako dakle, sajam antikviteta, tako i sve druge događanja koje su u gradu. Čarolija se, dakle, nastavlja i izlagačima je pao kamen sa srca. Imam veliku kolekciju, skupljam, kažem, značke, hrvatski grb, trobojnicu, mala raspela, imam uskrsna jaja, znači staklo, porculan, mlim, bez obzira drvo. Imam kolekciju malih medvedića i tako sad gledam da skupljam te male stvari, jer tu mogu više uložiti sebe i manje mjesta mi zauzima, pošto je kolekcija velika. A gdje to nalazite? Nalazim, recimo, prvo je krenilo sa autotržnicom, onda mijenjamo mi kolekcionari između sebe, onda normalno sajam antikviteta u Pečuhu, sajam antikviteta u Budimpešti, sajam antikviteta u Puli, sajam antikviteta u Zagrebu, na Britanskom trgu, prije to bilo na Otvorenom učilištu i tako. Snalazimo se na sve strane. Onda zovu ljudi, dođu i tu na sajam, pa onda nude imamo, mijenjali bi, prodali bi, ne treba nam i tako. To je ljubav, to je zaraza, ja obično kažem, iz toga nema nazad, to je stvarno jedna velika ljubav. I samim tim mi smo zato to i napravili taj sajam prije 12 godina, gospodin Šimurda je bio pokretač tog sajma i mi smo to nastavili, tu tradiciju, pa se to prebacilo ispred Bastiona ovdje na trg. Tu se onda priključio Glas Slavonije koji nas je pratio dugi niz godina. Sad su se oni povukli, malo nam je to bio šok, a međutim, evo, posle tog šoka u roku dan dva, evo, gradska uprava nas podržava i grad Osijek, hvala im puno. Nadamo se da će to u pokroviteljstvu grada Osijeka
i turističke zajednice biti još bolje, još kvalitetnije, još veće. Kad vam dopadne ruku neki od antikviteta, osjećate li to staro vrijeme na njemu, nekakav duh tog vremena? Kako da ne? Kad vidim samo lijep komad, recimo jednom sam se u Zagrebu samo slikao s jednom kuburom, prekrasna je bila. Kada sam pitao cijenu, čovjek mi je rekao, ja sam gurnio ruku u džep nadajući se da je cijena u kunama. Međutim, kad mi je rekao da je cijena u eurima, ostao sam zatečen, premda ta kubura toliko vrijedi. Ali osjetite kao da je to nekad bilo vaše. To je ta radost. Kažu neki ljudi da imaju još veće uzbuđenje kad vide neki lijepi komad. Danas se više ne proizvodi s takvom preciznošću, filigranskom, s ljubavlju i pažnjom kao što se nekada radilo. Pa danas se sve ide na taj automatizam, na veliku prodaju, to se ta Kina kaže, želim vam puno sreće, sve ostalo možete kupiti kod Kineza. Tako i to, recimo, skupljam taj stari pribor, tu imate krasni komada pribora, noževa, viljuška, to su umjetnički radovi, to je malo remek djelo. Kad pogledate, kad uzmete u ruku, gleda se na svaki detalj, na svaku tu gravuru, na svaki taj zavoj te viljuške, to je stvarno umjetnost. I proizvodilo se da traje, danas se proizvodi da što kraće traje, da morate kupiti ponovo. Tako je, tako je. Pa čujte, svako vrijeme nosi svoje dobre i loše stvari, ali drago mi je što na tom sajmu, osim nas kolekcionara, ljubitelja, izlagača, dolaze ljudi, dolazi ta mladost hrvatska, dolaze dečkići, curice, 10, 12, 15 godina koji nešto skupljaju, da li su to gramofonske ploče, da li su to bodeži, da li su to hrvatske oznake iz Domovinskog rata, tako da mi je drago da ima ljudi i to je postalo jedno krasno druženje, jedno kvalitetno druženje u gradu Osijeku koje stvarno treba gradu, treba nam to druženje, treba nam ta bliskost, ta suradnja. Znači za 15 dana se vidimo na sajmu. Naravno.